Pozdrav svima i dobro došli u novi video. Danas ćemo ukratko popričati o zanimljivom snažnom padu cijene struje i plina na koje nam je u chatu ukazao jedan od naših članova. A prije nego što krenemo, lajkajte video, pretplatite se na kanal, pokažite mi na taj način da vam se sviđa sadržaj kojeg objavljujem i pridružite nam se u Discord chatu u kojem pričamo o vašim i mojim ulaganjima, analizama individualnih dionica, ekonomiji, burzi i sl. Pa ako vas zanima, imate link u opisu ovog videa gdje možete saznati više o chatu. Uz chat je pristup našoj zajednici gdje se družimo, dobivate pristup alatima kao što su Fezgraphs, Seeking Alpha i ponovo Morningstar Premium. Isto tako podsjećamo da iskoristite priliku koja vam se nudi, ukoliko već niste, registrirajte se na Interactive Broker s pomoću linka koji je u opisu videa i dobit ćete besplatne dionice u vrijednosti do $1000, naravno ovisno o visini vašeg ulaganja u prvoj godini. Sve do ponedjeljka cijene struje i plina bile su visoko i onda se odjednom dogodio snažan pad koji je bio još jači nego što je bio rast, a graf sam po sebi izgleda kao graf koji pokazuje kako to obično bude kod nahajpanih dionica i ostalih derivata, jedino što se u ovom slučaju to baš brzo odigralo. Svega nekoliko dana. Postavlja se pitanje je li cijena rasla isključivo zbog povećane potražnje i smanjene ponude i većih troškova proizvodnje ili je to možda rezultat djelovanja špekulanata. Kad vidite da se cijena prepolovila u dva dana, svašta vam padne na pamet, jesu li namjerno dizali cijene, pumpali tržište i na tome ubirali profit, a onda kasnije krenuli na short, sve je moguće. Futuresi kojima se trguje i služe za špekulaciju cijenom, ali je li moguće upravljati cijenom na taj način, igrati se ovako da gledamo nevjerojatne oscilacije u svega par dana i da se zbog toga brine cijela Europa, pa izgleda da je, kao što vidimo iz primjera. Inače, potrošnja električne energije u Njemačkoj je na godišnjoj razini oko 500 teravat sati. A vidite koliko se trgovalo strujom samo u prvom kvartalu ove godine, duplo toliko koliko se potroši u cijeloj godini. Kad vidimo takve brojke, onda je jasno da je manipulacija itekako moguća. Još jedan od potencijalnih razloga za nagli pad su najave EU da će regulirati tržište i intervencijom postaviti najveću cijenu struje i plina, što je moguće izazvalo paniku i preokret cijene. Neki dan sam popljuvao EU i posebno Njemačku, a kad sam ovo vidio došlo mi je da plačem. Njemci dakle imaju takav zakon da im zalihe plina moraju stalno biti popunjene, neovisno o trošku, i to je moguće dizalo cijenu do nevjerojatnih razina. I budući da sad imaju i više nego dovoljno zaliha, moguće je da je pad potražnje uzrokovao i pad cijene, teško je za reći. Moguće da je više toga odjednom imalo utjecaja na cijenu, pa se zato priča okrenula na glavačke. Vidimo na ovom grafu da su osim cijene struje čak i cijene plina u padu, ali kad pogledate i struja i plin su još uvijek preskupi, pogotovo za poduzeća. Još uvijek je to nekoliko puta veća cijena nego što je bila prošle i pretprošle godine. Vidite i ovdje da smo nekoliko puta imali snažan rast cijene, onda nagli pad, ali nastavak trenda prema gore. Jednom to mora puknuti, ali pitanje je na koliko će se cijena vratiti. Hoće li se vratiti na 100 eura ili na 20, 30, 40. To je jako bitno. Čak da padne i na 100 eura po megawatt satu i dalje je preskupa cijena. Ali kad pogledate graf, nevjerojatno je da zapravo identično izgleda. Pogledajte ovo ovdje, pogledajte ovo ovdje, pa onda rast, rast, isto se dogodilo i tu, pa onda opet rast, pa nagli pad, i onda malo konsolidacije, i onda opet nastavak trenda prema gore. Ne znam, zaista je neizvjesno i vidjet ćemo što će se još do kraja ovdje odviti. I to je bilo sve od mene za danas, nadam se da sam vam dao korisne informacije o tržištu, svakako ostavite u komentarima svoje mišljenje o ovoj temi, lajkajte video, pretplatite se na kanal i pridružite nam se u chatu. Hvala vam i vidimo se u idućem videu.